obali plavog našeg Jadrana, ispod južnog dijela Velebita, leži romantično hrvatsko mjestance Ražanac. Uz sudjelovanje postrojbi poglavnikovih tjelesnih drugova i stanovnici Ražanca svečano su proslavili dan obnove nezavisne države Hrvatske. Ustaškoj riječi narodu i postrojbama govornici su iznijeli značenje onog velikog dana kad je poglavnik pred 3 godine ostvario težnje svih Hrvata u domovini i izvan nje. Nakon svečanog dijela proslave, momci i djevojke kolom daju oduška svojoj radosti.